Sad od mene piše moj mladi, točno ne znam o čemu se radi. Neko iđe trbuhom za kruhom, neko iđe za finim umom, neko iđe radi neke dike, neko traži kruva bez motike. Goranci su u maloj krizi, pa ovaj put ulaze besplatno, ali što pojedete i popijete, brate im plate, šta ja mogu. Tako da se... Što se tiče župnog ureda, mislim se, nisam mislio na privatne poduzetnike, tako da... Dobro, tako, molim vas za malo pažnje. Poštovani i dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljam u ime naše župne zajednice, župe Goranci, u ime Kulturno-umjetničkog društva Goranci. Dobro nam došli na ovu večer gusala, gange i bećarca. Zašto smo velikim slovima stavili gusala? Zapravo, ova cijela večer i je posvećena guslama, guslarima, da barem na trenutak ovaj lijepi instrument vratimo iz mraka prošlosti, gdje ga često puta svojim zanemarivanjem stalno šaljemo. Gusle su uvijek bile i trebaju biti dio nas, dio naše hrvatske kulture i tradicije, dio našega života. To je naša povijest, naša sadašnjost i naša budućnost. Prisjetimo se samo malo, kada se nije moglo pronaći u knjigama o našoj hrvatskoj povijesti, o povijesti crkve. Naši guslari, naši očevi i djedovi, sve su to lijepo ispjevali uz gusle. Uz njih se učilo, uz njih se prenosilo pjesmom tko smo i što smo. Što nam je kroz povijest činjeno i zato ne smijemo dopustiti da gusle postanu samo suvenir u raznim konobama ili drugim muzejima. Zato želja nam je večeras da pokušamo, barem za jednu večer, u ovome našemu narodu pokazati da ima ljudi kojima je stalo do naše tradicije, da ima ljudi koji znaju vrijednost gusala i mlađih i starijih i koji nastoje svakodnevno to pokazivati. Nekoliko njih, bolje rečeno 9, jest večeras ovdje. Od Posušja, Širokog Brijega, Ljubuškoga i Mostara, rekao bi cijelu Hercegovinu smo uvezali i svi smo se okupili večeras ovdje u ovome malome mjestu Goranci, u kojemu su neki možda i po prvi puta, ali vjerujem da će ovo okupljanje postati tradicionalno. Pozdravljam najprije sve naše guslare, sve one koji će pokazati ono što znaju i koji će nas voditi, rekao bi, kroz povijest našega naroda i naše crkve. Počet ćemo od ovih malo mlađih. Zlatko Glavinić iz blizine Neuma, ne znam točno ne vodio. Okolice Neuma, tako? Dobro. Što se tiče lijarice, neki kažu čini čuda, a što se tiče gusala, to ćemo se osobno uvjeriti. Zlatko pomaže radost svima onima koji vole hrvatsku kulturu, tradiciju i uvijek je na raspolaganju i svi ovi koji danas sviraju lijarice po Hercegovini uglavnom su učili od njega. Neki nisu navedeni na plakatima, ali su tu Ante Grbeša, Mile Bonđa, Željko Keža, Blago Kovač, Ante Grubišić, Vlado Kutle, Tomislav Kovač-Strukić, Bože Marić. Osim gusala, biti će ovdje još i dobre gange i bećarca, znači
Pokušat ćemo ovu večer povezati uz gusle i gangu i bećarac, ali je naglasak na guslama, pa ćemo zato i najviše vremena upravo posvetiti njima. Zahvaljujem svima koje smo pozvali, rado su se odazvali i to je znak da ljudi cijene sve ono dobro i vrijedno što se organizira i gdje se ljudi okupljaju. Pozdrave nam je uputio jedan naš vjerni član i pjevač Vina Marić iz Zagreba. Želimo mu brzo oporavak i svakakvu želju da se ponovno nađemo zajedno ovdje i da zapjeva zajedno s našim članovima. Pozdravljam i pjevačka društva iz Posušja, Mostarskog Raca i Goranaca koji će nastupiti u ovome programu. Pozdravljam i predstavnike općinske, županijske vlasti na čelu sa gospodinom Draganom Čovićem, predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine. Mnogi su pozvani, nažalost nisu mogli doći, ali evo, koji su došli, hvala im na dolasku, a sada ćemo započeti. Znači, prvi naš guslar će biti Zlatko Glavinić, ali prije njega, rekao bi prva dama Goranaca, Danica Krešić-Roša. Ono vi sve znate, sve ste čuli, evo ona će nas pozdraviti kako to i dolikuje jednom lijepom pjesmom. Ja bi to pozdravila, ali nema grla. Ali ja ću malo. Roši nikada nije trebao mikrofon, ali večeras, a sada ćemo pozvati i pozdraviti našega dragoga gosta Zlatka Glavinića. Dobro došao u Zvoju.
dopustite za vrijeme guslenja i pjevanja, nemojte puno pričati, komentirati da možete dobro čuti. Nakon Zlatka Glavinića nastupa nam najmlađi guslar, samo 22 godine, poznati Željko Keža. Željko, dobro došao i hvala ti što si našao vremena da nam danas pokažeš što znadeš i svakako da potakneš i naše mlađe da, ako nisu već počeli, počnu učiti. Našim guslarima, sad ćemo malo gange. U ime Kulturnog društva Goranci otpjevat će nam nekoliko ganga naši gangači Jure, Miran i Želja. Izvolite.
molim tišinu. Nastavljamo, sada će nam ponovno malo zagusliti naši guslari. Pozdravljamo Blagu Kovača iz Posušja. Blago, dobrodošao.
utakmice. Ako ćemo slušati gusle, slušat ćemo gusle. Ako ćemo vas, onda ćemo vas. Molim vas, strpite se, barem pola sata da ljudi mogu pokazati ono što znaju i da svi čuju koji to vole. Pozivam Antu Grubišića. Hvala lijepa Anti, sad ćemo čuti pjevače iz kulturnog društva Vrila, Mostarski gradac, otpjevat će nam dva bećarca. Izvolite.
našim pjevačima. Nastavljamo dalje s guslama i pozdravljamo sada, rekao bi, ove malo starije, iskusnije koji su toliko toga ispjevali, koje smo čuli i slušali, vjerujem, na kazetama. Pozivamo najprije gospodina Milu Bonču. O Mili sve znadete, čuli ste. Molim vas i dalje tišinu za vrijeme. Dok guslar ne stupaju, molim vas, pratite ih. Hvala našemu Mili Bonči. Ja sada najavljujem i pozdravljam još jednoga našega guslara ovdje iz blizine Goranaca, iz Mostara, gospodina Antu Grbešu. Ante, dobro došao, izvolite.
čer odgajaju Božijem strahu. Ovo majko na pameti drži, a izvaleno jezik joj postiži, pa će uvijek ima zdrava leđa, nitko neće pretresat joj pređa. Samo kroša ne da joj za gizdu, nauči je molitvi i stidu. Od Boga ćeš primiti nagradu, nauči je molitvi i radu. Odgoji je u kršćanskom duhu, nauči je radu i posluhu. Kad djevojka naraste za muka, pa se neće nagledat je oka. Biće lijepa u ulicu i stuku, takve cure neće bit u buku. Moje kavi mrka i očiju, čer će naći dobrog mušteriju. Katolika pravog Hercegovca, od poštene matere i oca. Beli će se usrećiti čerka, zet će imati ptičijeg mlijeka. Ima zemlju kalovu misiru i u zlatu para i papiru. I krupnoga i miloga uha, uvijek bijeloga pšeničnoga kruha. Kad se dođe babi o Božiću, ali što će darovat punicu, da u zenku šta je bogatašu, dobru mu je odvojila snašu. Koljerovice tjenije hrđa, manje neće dati i ostida. Ima pusti para ko šudera, doniće joj kave i šećera. Rastvjetljeni guljaš i opanke, sretna majka provodit će danke. U zazetaka medu saču, i Bog će joj dati vječnu plaću. Ako ćete, odgajajte vazda, koje pa će dobri, zaprosit je gazda. Hvala lijepa našem Anti Grbešija. Sada ćemo čuti gangaše iz Posušja. Dobrodošli, izvolite. Mi smo braća radića plemena, plava kosa pala na ramena.
Hvala lijepa našim kangašima. Molim vas još malo tišine, nemojte, molim vas. Sada će ponovno nastupiti naši guslari. Pozdravljam gospodina Vladu Kutlu iz Širokog Brijega. Vlado, izvolite.
vođa hrvatskoga puka. Tako majka nikad rodit neće, da očisti po Hrvatskoj smeće. Vitez bio, vitez i ostao, svoje živo za Hrvate dao. Sada pita Stipu i Račana, ti baciše našeg velikana. I njima će još do reda bude, što ne štiti te velike ljude. Hvala lijepa našemu Vladi Kutli, a sada ćemo čuti ženski goranački gango, prosta gangu, naši Luce, Mare, Ive, a evo poslušajmo malo i goranačke ženske gange. Hvala lijepa našim gangašicama. Molim još malo strpljenja. Sada ćemo malo osim gusala čuti još instrumenata. Već sam najavio Zlatka Glavinića kako odlično svira lijaricu, pa sada ćemo se osobno u to uvjeriti. Zlatko, izvoli.
ulice po običaju dolaze Diple, Tomislav Kovar Strukić, vođa folklornog umetničkog društva Fra Petar Bakula iz Posušja. Hvala lijepa Tomislavu na ovom prikazivanju naše izvorne glazbe, a sada ćemo čuti ponovno goranačku žensku gangu Seka, Pavica i Roša. Izvolite.
nastavljamo dalje, ponovno dolaze gusle. Naš poznati guslar već je guslio ovdje, Bože Marić. Molim vas, tišina malo.
Sada će nam nastupiti, ako se vi utišate svakako, sad će nastupiti gangaši iz Mostarskoga Gradca. Uz gangu čućemo i svirala. Hvala lijepa našim gangašima, molim vas za nastavak pažnje. Sada ćemo čuti našega guslara, kojega ste već vidjeli, Tomislav Kovač Strukić. Izvolite.
čuti još malo naših instrumenta. Pozivam našega susjeda iz Brodi, Karla Golemca sa diploma, da nam malo zasvira. Karlo, izvolite. Još malo naših instrumenta, tu je, čućemo malo svirala, najprije Ante Grbeša, zatim Ivan Panđan.
ćemo još i našega službenog svirača Kulturnog društva Goranci Stipu Dražnjaka. Živio ste! Hvala našim sviračima, a sada ćemo čuti goranački bećarac u izvođenju članica Kulturnog društva Goranci. Molim vas, još samo malo tišine, nemojte. Na kraju još samo da čujemo nekoliko pjesama i završit ćemo.
Sad ćemo čuti mješovito muško-ženski bećarac iz Goranaca. Pozivamo naše muške članove da se pridruže, da zajedno zapijemo. Izvolite. Hvala lijepa. Pozdravimo još jedan put mješovito muško-ženske gagaše iz Kulturnog društva Goranci. A sada ćemo ponovo vidjeti kršne posušake i čućemo još dvije posuške gange. Izvolite. Oh!
Posušja, a sada malo bliža ganga iz Mostarskog Raca. Izvolite, uzeli smo nam jednoga Gorančana, ali priznaću. Miran je rekao da je iz društva Goranci. Mirana javno reći da sam iz društva Goranci. Tako je. Sivo vam je rekao. Molim vas, samo još malo pažnje, evo, dolazimo do samoga kraja, još 3 minute, samo molim vas. Sve je dobro, Bo. Sve je dobro, Bo. Nošnja mu pali. Odlično, sad će im doći za pojačanje članove kulturnog društva Goranci, muški članove kulturnog društva Goranci, pa ćemo jedan zajednički bećarac, mi smo postali Vrila i Goranci kao jedno društvo, pa ćemo to i pokazati. Jedno smo i zajedno. Oni Gorančani, a mi ćemo idući put biti Grančani, tako? Živjeli.
malo nikad dosta gange, pa ćemo čuti Mirko, Ante Lola i Roša. Izvolite. Još jedino ja i Roša nismo probali. To ćemo na kraju, molim još samo malo pažnje. Žao je i meni, ali sve što je lijepo kažu kratko traje, tako i naš ovaj službeni dio programa, jer vjerujem da će ovaj neslužbeni potrajati ne dalje od jutarnje mise u 8 sati, molim vas, da se može slaviti. Znači, možete nastaviti slaviti, veseliti se, ali mi ćemo pomalo još privodimo kraju, pa će Roša započela putničkim, pa će nam i tako završiti. Ma ne treba mene uvalet, molim. Da me nisu vaki u subotu ištetili, dobro bi bilo. Baš tako je. Roša je lijepo započela s pjevanjem i završila, a mi ćemo svakako naše svim izvođačima zahvaljujemo, budući da je večer gusala, guslari će dobiti i posebne darove, a ovim drugima je dar što su mogli nastupiti ovdje pjevačima, pa ne budu zahvalni. Što ćemo im darovati? Darovat ćemo i nešto što pripada našemu kraju, ja ću opet pred svojim Gorancima, iako je to blizu, a to je travarica Bilanka, proizvod Zdenke i pomagao joj je Petar Zelenik. Samo da napomenem našim guslarima, ovo nije rakija za piće, nego kad napijete se loze, onda se ovo ličite, jedna čaša. Tako, molim vas, budite pažljivi. Bilo je još, hvala svim donatorima koji su nam pomogli da organiziramo ovu večer. Ne želim sve navoditi, nabrajati, da ne bi nekoga zaboravio. Vjerujem da je ova divna večer
koje smo svi sudjelovali, najbolja zahvala njima jer su pomogli da ova večer ne bude ovako lijepo organizirana i vjerujem uspješno. Zato jednim aplauzom pozdravimo sve one koji su pomogli ovu večer. Da ne bi zaboravio, sljedeći četvrtak je mrtvi dan ili dušni dan. Ta večer neće biti okupljanja članova folklora u Gorancima i oni koji dolaze, tako da znadete na dušni dan molimo za naše pokojne, tu večer nećemo se okupljati. A sada ću pozvati naše guslare da prime ovaj simbolični dar kako su i počinali. Pozivam najprije Zlatka Glavenića, izvoli. Evo Zlatko, možda nije litar, ali izgleda barem kod 2 litra. I neki traje do iduće godine kad se vidimo. Hvala te lijepo. Hvala i vama. Sada pozivamo našega mladoga Željku Kežu. Ako on ne pije alkohol, tu je tata sa njim, pa ćemo on pomoći Željko. Hvala lijepa, izvolite. Gospodin Mile Bonđa je ovdje. Mile vozi, pa će on to pričuvati kao suvenir. Mile, izvoli. Dragi fratre, vi ste meni poklonili jednu lijepu rakiju, a ja ću vama jednu moju najnoviju CD. Izvolite, hvala vam. Hvala lijepa, ali neko mora kupiti kasno da mogu slušati. Pozivamo gospodina Antu Grbešu. Ante, izvoli. Ante, ovo je već probao, znade kako je to. Hvala lijepa, hvala lijepa. Gospodin Vlado Kovač. Nemojte biti prije poslušati. Gospodin Ante Grubišić. Gospodin Tomislav Kovač Strukić. Gospodin Vlado Kutle. Gospodin Bože Marić. Bože je iz Kamenja, iz moga rodnog sela, njega posebno pozdravim. Bože, živio. Evo ja ne znam, prije samo završne riječi, ako vi želite da Zlatko Glavenić još jedan put malo zajedno.
sudionici ovoga programa, posebno onima koji su nastupali, svima koji su se trudili da ovaj program uspije. Samo još minut, molim vas, završavam. Kažem još jedan put hvala svima i uvijek ona ostaje stara naša izreka, ako se nešto ne pokuša, neće se sigurno nikada ni dogoditi. Ovo večeras smo probali, pokušali, a vidjeli smo sigurno da je više nego uspješno. Ako Bog da, ako ne za Božić, onda dogodine svakako u još većem broju i još bogatiji program će biti. A kome zahvaliti najviše sigurno našemu Gospodinu koji nam je dao živote da možemo večeras biti ovdje, pa ćemo s molitvom, ustaćemo zajedno s molitvom završiti ovaj program. Volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Svemogući, dobri Gospodine, hvala Ti za ovu divnu večer, hvala Ti za živote svi u nas koji smo mogli danas i večeras ovdje zajedno biti, zajedno kroz pjesmu, kroz glazbu, slaviti ono što jesmo, a to je naše hrvatske korijene, našu kulturu i tradiciju. Čuvaj i blagoslovi po zagovoru naše nebeske majke, sve nas koji smo ovdje došli, posebno one koji će malo dalje putovati. Čuvaj i bdi nad ovom našom župom, to te molimo po Kristu Gospodinu našemu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Još sam samo zaboravio jednu osobu spomenuti, nek mi ona oprosti, a to je naš nezaboravni. Zato hvala njemu što je pomogao okupiti sve ove vrste izvođače. Hvala svima vama i želim ugodan nastavak programa ovdje. Živjeli! Sad